Javier. Махните вам, Барба Оливьери. Tko odluči zlatno runo naći, najprvo mora hram Artemide Božice pronaći. Put do njega bremenit je i silama prirode čuvan. Herodotov manuskript kazuje o prolasku kroz strašni Mordor, gdje metalne nakaze s kljunom visokim poput stupova Herkula čuvaju prolaz ispod akvadukta nad kojim bruje karavane željeznih čudovišta. A tko preživi prolazak pokraj tih čuvara, čeka ga grad utvara, gdje čuju se sablasni krici mučenih duša i vječna vatra mordorska šapuće njegovo ime.
toga, doručak šampiona. Doručak šampiona. Da, kavica. I Eva. I Eva. I srca moja. Aj, i vi. Boga mi. Jesi što zaboravio? Na kruh, ali dobro. Nakapaj si malo limuna na to. Dvojica mladunaca koje pratimo u slikopisu krenuli su ljeta 2020. opremljeni drevnim zemljovidom barkom Lucilla. Nikad ih više nisu vidjeli niti čuli. Tek su ove pokretne sličice i brodski dnevnik, ono na temelju čega ću ja, vaš skromni pripovjedač, izvojevati rekonstrukciju događaja što su se može bitno zbili tih svibanjskih dana. Legenda kazuje kako zlatno runo bješe zakopano negdje na obalama Apsirtida, točnije kod Artemidinog hrama, gdje Jason ubiše Medeina brata Apsirta, po kojem otočje i zadobiva takovo ime. Onaj koji zlatno runo otkrije, pruža mu se vječna mladost i slava. Mnogi su istraživači i pustolovi pokušali pronaći to glasovito runo, no ni jedan se s puta nije vratio kako bi potvrdio njegovo postojanje. Oni koji se jesu vratili, natrag su donijeli samo razočaranje ili providne tlapnje bez ikakova dokaza. U manuskriptu nalazimo opise prilaska hramu koje nam slikopis zorno prikazuje. Ptičurine s krilima od potuce koraka čovječjih i skupine kliktajućih dupina pratit će te putem. Opa, šampionski. Bije Seolovi silinu Posejdona, oni će zatomiti ako prosude da je tvoja čudo na kova kako priliči u pravoga ratnika. Jata Galebova rojit će se na stijenju, ali napadati neće. Thank you.
brodski dnevnik nosi zabilješku. Praznina je u duši duboka kao more što nam se svojom neprovidnošću ruga. Ništa našli nijesmo, tek drevni glif pokajnika. Jedino što biješe u mogućnosti izvući stvar je pomoć zloglasne Kirke, čarobnice koja iz samog glasovitog Odiseja stajaše časti. No, gdje obitava ona? Preko Homerovih usta u naše uši. Ta Kirka, opsjenarka i čarobnica, u vrelima podzemnih špilja skriva se. Onaj koji uniđe u njene dvore, živ se ne vraća. Ako se dakle i vrati, kao i da nije više među živim. Njen brlog prepoznati ćeš po strašnom vonju, gušterima i skeletima što ulaz čuvaju. Ako i Kirku ugleda na svom tronu, taj u trans spada kako li mandragorom ili bunikom opijen. Bolje je živjeti u neznanju, kažem vam ja, nego s Kirkom općiti. Je li vrijedno tajne o zlatnom runu dušu u bespućima utvara svijesti izgubiti? Posljednji dnevnički zapis daje nam uvid koji će našim vrlim psiholozima i inim čarobnjacima duše modernoga doba baciti tračak svjetla na paradoks susreta s Kirkom. Zapis kaže sljedeće. Kada Helijeve kočije spuste se nisko, toliko nisko da ih sam Poseidon svojom mekoćom odražava, u nomad iznaći ćeš runo. U ljeskanju zlačanih niti ukazat će ti se sa kristalnom jasnoćom. No pazi! Takove prikaze u tebi su samom, nema vajde od toga da im udovoljavaš. Jedino što one odista nose jesu zabluda i smrt. Ali ja znadem, jer promoću na Kirka jesam, pa ti poslušaj moje proročanstvo kako glasi. Naručju Poseidona nestati nećeš prikazama odoljeti.